Pa gledajte, teško poraženi kršitelj Ustava, vidim da se polako vraća u ovaj u turu po Hrvatskoj, pravi se ponovno nevjež, dakle čovjek koji je glumio kandidata za premijera, koji se od straha nije usudio kandidirati kako treba, dati ostavku, koji je svojim potezom izbacio de facto bivšeg predsjednika SDP-a Grbina sa svoje funkcije, koji je kršio Ustav, dobio jasna upozorenja Ustavnog suda, ignorirao ih u potpunosti, doveo parlamentarne izbore na rub regularnosti, bizarno odabrao radni dan srijedu, time pričinio 300 miliona eura troška hrvatskom gospodarstvu, se sada javlja i vidim da je ne samo to, nego izjavljivao je puno gorih stvari i o vrijednostima je govorio, o tome da ja nemam nikakvih vrijednosti, o tome da se ja budim sa Pupovcem u krevetu, dakle, sramotno, besprizorno, nije to smiješno, gospođo, smiješno je što se nekoga ko krši Ustav, potpuno negira instituciju predsjednika Republike, uopće daje prostor da ga se čuje. On je, nakon što je teško poražen od mene, od HDZ-a, od hrvatskih birača, trebao dati ostavku, sakriti se negdje u mišju rupu, nestati iz hrvatskog političkog prostora od sramote koju je nanio sebi i drugima, a sada se, kao što inače radi, dakle sve svoje karakteristike, to su najčešće slabosti, želi neargumentirano projicirati na druge. Prema tome, bilo bi bolje da šuti i da se negdje sakrije, da ljudi zaborave kako je sramotu nanio instituciji predsjednika. Da, isto tako.